sam 30, 40 i nekako. Treća. Koliko ih još imam? Evo, ću. Zadnja borba na ugoru. Znači, sad je ovo. U kategoriju junior i do 55 kila. Toni Katavić Marijan, treće mjesto. Matej Horvat Jastreb, treće mjesto. Kevin Češljar Fox, drugo mjesto. Jan Marijan Kovačević Jastreb, prvo mjesto. Thank you.
kategoriji juniorke do 49 kila. Sara Sabljaković Osvit, treće mjesto. Martina Begolja Saljnami, treće mjesto.